Sve je spremno za službeno otvaranje Pelješkog mosta. Dio ceremonije započeo već jutros. Razgovarali smo sa sudionicima, ali i stanovnicima Pelješca. U gradu potpisan memorandum o razumijevanju, te predstavljena monografija o Pelješkom mostu. Stigao i premijer Andrej Plenković. Pomalo se privode kraju kvalifikacije Divlje lige. U glavnom turniru preostala još 3 mjesta. Donosimo kako će izgledati glavni turnir. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Dubrovnik je ovih dana središte brojnih političkih događanja. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i potpredsjednica Europske investicijske banke potpisali su danas memorandum o razumijevanju kojim će se učvrstiti suradnja između ove dvije institucije kako bi se osigurali zajednički ciljevi, prvenstveno kada je riječ o korištenju dostupnih europskih sredstava i daljnoj pomoći vezano uz prometne projekte. Na dan otvaranja Pelješkog mosta u grad i županiju stigao je državni, ali i evropski vrh. Bez EIB-a, bez te njihove podrške, bez te jako dobre suradnje koju Hrvatska ima sa EIB-om već duži niz godina, naravno to ne bi bilo moguće. I zato ovo današnje potpisivanje ovog memoranduma otvara vrata gradnji novih mostova, novih luka, novih pruga. Potpredsjednica Europske investicijske banke Tereza Červinska istaknula je važnost suradnje Europske unije i Republike Hrvatske. Prvi razlog zbog kojeg smo ovdje je prošlost, a drugi razlog je budućnost. Tako da mi je jako drago što sam ovdje na ovaj veliki dan. Ovo je prvi ovakav memorandum o razumijevanju između Ministarstva mora, prometa i infrastrukture i Europske investicijske banke. Jako važan memorandum o zajedničkoj suradnji između država, podržavajući hrvatsku zelenu i digitalnu tranziciju. Suradnja Europske unije i Republike Hrvatske nastavit će se i u budućnosti, kroz europske fondove i ulaganja. Mi iz Europske investicijske banke u potpunosti dijelimo ideje i koncept Ministarstva prometa jer su naše strategije usklađene. Vaše Ministarstvo prometa jasno određuje gdje Hrvatska treba biti u smislu prometne povezanosti i digitalizacije. To je nešto što nam daje vjeru i nadu da ne završava sve sa Pelješkim mostom, nego otvaramo novu stranicu i nastavljamo još snažnije ulagati ne samo u prometnu infrastrukturu, nego u čitavu infrastrukturu danas u Hrvatskoj. Cilj memoranduma je korištenje dostupnih evropskih sredstava i daljna pomoć vezano uz prometne projekte. Uz premijera Andreja Plenkovića, ministra Butkovića, potpredsjednicu Europske komisije Dubravku Šuicu i predstavnike dubrovačke vlasti, u Sponzi je predstavljena monografija Most Pelješac. Od 1994. godine traje projekt Pelješkog mosta. U 28 godina bilo je puno događaja vezanih uz most. Sve je to stalo na 348 stranica i 248 fotografija monografije Most Pelješac. Kad me glavni urednik pozvao u svoju sobu i rekao, znaš, ti znaš dosta o tom mostu, puno si pisao, imaš tog materijala i to, mi bi objavili monografiju. To sam rekao, može. Ajme. Naravno, poslije nekih sad vremena sam shvatio zapravo na što sam pristao, ali povratka nije bilo i drago mi je da se nisam predomislio. Ovo što se vrti iza mene jedan i moj pokušaj da je na jednom mjestu obuhvatimo sve ono što se događalo u proteklih 28 godina. Vjerojatno i sigurno nismo obuhvatili sve, ali siguran sam da smo obuhvatili veliki dio. Da ona ima zapravo tri dimenzije. Jednu bismo mogli nazvati političkom. Ona ne zaprema neki osobito velik prostor, ali je svakako morala biti prisutna. Nakon toga, u tom političkom aspektu, svakako je naravno bitna i pozicija zemlje koja svakako ima veze sa ovim mostom, a to je susjedna Bosna i Hercegovina. Dakle, u tu priču valja uključiti Europsku uniju i način na koji se zapravo uvjerilo Europsku uniju, o čemu se tu radi.
Na predstavljanju ove važne monografije svim prisutnima obratio se i premijer Andrej Plenković. Prisjetio se jednog pregovora oko izgradnje Pelješkog mosta. Mi smo odlučili, sagradit ćemo. To je rekao gospodin Škorić kad smo razgovarali na početku. Ja sam rekao, nema šanse da mi ovo u našem mandatu ne izgradimo. Zašto? Zato što imali smo u biti sve alate da se to dogodi. Prvo, međunarodni položaj Hrvatske. Hrvatska u tom trenutku članica NATO-a, članica Europske unije, i to ne bilo kakva, s bilo kakvom ekipom koja je dala doprinos tom članstvu, koja razumije što je Europska unija, koja zna instrumente, zna fondove, zna napraviti projekte, zna izlobirati za njih i zna ih realizirati. I ta odlučnost pokazali smo baš na toj sjednici vlade u veljači 2017. kad još nije bilo potpisano financiranje sa Europskom unijom. Dakle, rekli smo, izgradit ćemo ga kako god. A onda smo naravno potpisali i financirali, to je bilo čini mi se u lipnju, isto 2017. I tu želim zahvaliti naravno Olegu koji je bio ministar i tada, ministrici Žalac tada koja je bila za regionalni razvoj, koja je dala ogroman doprinos tome i cijela njena ekipa, ali svi ostali. I krenuli smo u taj projekt. Gradonačelnik Mato Franković istaknuo je i onu društvenu dimenziju Pelješkog mosta, što on znači za sve ljude. Priča o Pelješkom mostu, priča je o ljudima. Najviše o čovjeku hrvatskog juga, Konavala, Župe, Dubrovačke, Grada, Primorja, Pelješca, Mljeta, Korčule. Ljudima koji su do danas živjeli na zemlji svojih predaka. Zemlji koja ih je odgojila i koju neizmjerno vole, ali ipak odvojeni od svojih sunarodnjaka. Danas se svi ti ljudi, svi mi, mogu osjećati ponosno i zadovoljno jer je Hrvatska konačno spojena u jedno. Hrvatska je izgradnjom Pelješkog mosta konačno cjelovita i kao takva spojena s Europskom unijom. U monografiji Most Pelješac, koja je danas predstavljena u Sponzi, sakupljene su sve varijante izgleda mosta. Opisane su političke borbe zbog mosta, objašnjeno je zašto je propao prvi pokušaj njegove gradnje, te kako je naposljetku kineska kompanija sagradila most. Povijesni događaj službenog otvaranja Pelješkog mosta nam je pred vratima. Naše reporterke Bruna Papić i Ivana Smilović udružile su snage s kolegama N1 televizije u specijalnom programu. S obje strane mosta već od jutros javljamo se uživo kako bi vam prenijeli svaki detalj ovog povijesnog događaja. S vama smo i večeras tijekom svečane ceremonije otvorenja. 2404 metra, 2 milijarde kuna. 3,5 godine gradnje. Nakon desetljeća čekanja i bezbroj obećanja, napokon je gotovo. Dubrovačko-neretvanska županija postaje teritorijalno i prometno povezana cjelina, bez zaustavljanja na granici u Neumu. Hrvatska zemlja, slovenska vizija, kinesko znanje, europski novac. Svečano otvorenje i puštanje u promet Pelješkog mosta. Pratite zajednički program N1 televizije i televizije Libertas u utorak 26. srpnja uživo u posebnom izdanju N1 Newsnighta. Pelješki most dugo smo čekali, a sada kada je došlo vrijeme za njegovo otvaranje, pitali smo sugrađane što svemu misle te planiraju li večeras prisustvovati svečanom otvaranju. Naravno da ću pratiti s tolikim zadovoljstvom. Ne znam što bi mogla reći u životu da sam čekala toliko, osim oslobođenja da se mogu vratiti nagradu. Sad konačno da mostom idemo iz jednog dijela Lijepe naše u drugi dio, bez zastoja, bez tortura, bez pregleda. Stvarno se veselim tom danu. Naravno, bilo bi mi drago da mogu biti i na licu mjesta, ali ovoga puta neću moći. Pratit ću to sve iz kućne atmosfere na TV prijenosima koji se tako lijepo najavljuju, a onda odmah potom prvi dan, prvu priliku iskoristiti da prođemo tim mostom toliko priželjkivani. Za svaki dio Hrvatske sam presretna, a posebno za ovaj jug, jer je potreban tako nešto. I to je nešto što je posebno za ovaj kraj i za ove ljude. Za me je jako veliki značaj. Ja sam s Pelješca rođen, živim u Australiji.
i volio bi to kad bi mogo doći tamo pre taj most. Svakako. To ne bi propustila za ništa. Koliki je to značaj? 300 godina nije bilo ga. Prema tome, ogromni značaj za cijelu Hrvatsku i za šire. I za šire. Božavam to. I zato sam i došla koji dan zato, prije da bi došla to, da bi tomu svjedočila. Pa bitno, ali nije, oni velike pare uzmu u tom gradnju Pelješkog mosta, po mom mišljenju. Tako da, eto, što se više gradi, više se i krade, po mom mišljenju. Obavezno, tamo mi je unuka i ona će biti i zet Jero i tako. Koliki je značaj to, što vi mislite o Pelješkom mostu? To je lijepo. Kako se razveseli onaj narod. Pelješki most je bio potreban. Ali ova ceremonija je strava. Znači, ja sad kad dođem doma, iskopčat ću frižider, špaher, klima uređaj, zatvorit ću sve prozore, vrata, i to je to. Ali kažem, za Pelješki most jesam i treba biti. Ja sam toliko puta išao Omiš, Dubrovnik, Omiš, tamo, vama, milion puta. Naročito kad su bile sad ove, ajmo reći, u koroni, nije bilo gužve prije toga, jest poslije toga, jest. Treba Pelješki most, ali ne treba ceremonija. A to je super, to je dobro za Pelješac i za svih nas i nećemo više čekat kroz, kroz Neum kad idemo i tako dalje. A ono, neki dan sam vidio, nisam bio blizu, ali sam bio, kad sam išao iz Ploča, vidio sam da most izgleda izvanredno. I sviđa mi se i koga je projektirao, svaka mu čas. Pa jesam, evo konačno da spoje se sjever i jug Hrvatske, naravno. Čekali smo to godinama. Pa eto, doživjeli smo. Eto. Koliki je značaj to, što vi kažete? A čujte, značaj je prvo što nećemo prolaziti kroz drugu republiku, jel tako? Mislim, to je do sad bilo smiješno, jeli? A sad ćemo lijepo prolaziti kroz našu zemlju. A naša ekipa već jutros bila je na Pelješkom mostu, ali u raznim mjestima na Pelješcu, čiji su stanovnici s nama podijelili kako će im se životi promijeniti kada promet preko novog mosta krene. Već od rano jutros Pelješki most je centar događanja. Sve to kao uvod u otvaranje ove poveznice juga s ostatkom Hrvatske. I dok se o političkim aspektima mosta ovih dana stalno priča, važno je napomenuti koliko će ono olakšati život stanovnicima cijele županije, pa tako i države. A što se tiče ostalih dimenzija, dakle gospodarske, turističke, jer općina Slivno je, morate znati, turistička općina sa negdje oko 3000 ležajeva i preko 220.000 noćenja tokom turističke sezone, dakle smanjit će se gužve, one koje su bile, to bi znalo vikendom biti gužve od Komarne, Kleka pa do granice sa Bosnom i Hercegovinom, dakle te gužve će se smanjiti, pa ja osobno i svi stanovnici, dakle općine, živimo tu i znamo kako je bilo, dakle osim tih gužvi koje su bile na granici, pa i tokom zimskih i proljetnih mjeseci, mislim, ljudi su radili svoj posao, znamo, mi smo, to je granica Europske unije i za otići samo na pregled u Dubrovnik, recimo, kažem, sjedište naše županije u opću bolnicu u Dubrovnik, za otići na jedan pregled, trebao vam je prelaziti granicu i to jednostavno je ljudima počelo smetalo i gubilo se vrijeme, tako da je, jednostavno kažem, osim političke dimenzije koja je prije svega, i ta ekonomska i ta ljudska dimenzija je da ovaj most će dakle doprinijeti i razvoju ovog kraja čitave naše županije. A koliko će most utjecati na svakodnevni život ljudi kao i brojne poslove, najbolje možda znaju sami stanovnici Pelješca. Dan danas na blagdan Svete Ane i jednog najvažnijih datuma u povijesti Hrvatske i našega naroda. Evo, dočekali smo dan kad će ovaj dio Hrvatske, moj Pelješac, moći komunicirati sa svojom državom na jedan normalan način. Jer, ajmo malo reći da smo bili nenormalno do sad povezani sa ostatkom Hrvatske, jer smo morali naša dobra transportirati preko tuđeg teritorija, a danas ćemo to moći kao svi ostali dovesti do svih adresa u Hrvatskoj na jedan naš, ajmo reći, normalan način.
Evo ja ću najprije reći ono što sam ja nekad mislio, u stvari kad sam imao, pošto imam dosta godina, još one bivšoj državi kad bi se vraćali iz Splita s utakmica, kad bi se vraćali oni iz Metkovića, išli nešto kupovat, uvijek sam se pitao kad će, da je sad most. Pa onda je počelo govoriti se da će se most graditi, pa se počeo graditi i onda sa sobom se pitali smo se kad će biti gotov, kad će biti gotov. Jer ti pola sata ovo preko Stona, to je uvijek je bilo ono majko moja. A kako će most utjecati? Ja mislim da će pozitivno, i to ne pozitivno, nego će biti maksimalno pozitivno. Jer čujte, Pelješac je Bogom dan. Mislim, imamo najljepše plaže, imamo najbolja vina, samo normalno treba će vizija, treba će strategija, treba će se raditi, jer niko nije Bogom dan, neće sad, ako smo dobili most, sad će svi navaliti, ono čekat će jedva da dođe na Pelješac. Treba će svakako te tu, pogotovo vinske priče prije naše plaže, to će sve treba lipo upakirati i osmisliti. Danas je vrijeme za slavlje, ali tek nakon svečanog otvaranja uistinu ćemo osjetiti sve prednosti novog mosta. Mnoge je iznenadila vijest kako Opća bolnica Dubrovnik danas zbog otvaranja Pelješkog mosta radi do 13 sati, zbog čega su se pacijenti zapitali što će biti s njihovim pregledima. Iz bolnice su objavi za medije pojasnili situaciju. Odluka o preporučenom radnom vremenu donesena je zbog velikog interesa zaposlenika za odlazak na samo otvaranje Pelješkog mosta, strateškog projekta za Republiku Hrvatsku, a nadoknada radnih sati odradit će se do kraja sljedećeg tjedna u dogovoru s voditeljima ustrojstvenih jedinica Opće bolnice Dubrovnik. Sve unaprijed zakazane dijagnostičke pretrage i specijalistički pregledi u Općoj bolnici Dubrovnik odradit će se u ranije zakazanim terminima bez obzira na preporučeno skraćeno radno vrijeme, a sve hitne službe, dežurno osoblje i smjenski radnici će redovito obavljati svoje poslove, te nijedan pacijent neće biti zakinut za pružanje zdravstvene zaštite. Tijekom održavanja ceremonije otvaranja Pelješkog mosta koja se održava danas, Ravnateljstvo policije u suradnji s Policijskom upravom Dubrovačko-neretvanskom provodit će posebne mjere osiguranja. Pristup odmorištu Brijesta odvijat će se isključivo preko prometnog čvora Brijesta, te za posjetitelje osiguran određen broj parkirnih mjesta. U 20 sati i 15 minuta počinje centralna svečanost na odmorištu Komarna, dok će svi zainteresirani građani prijenos svečanosti otvorenja Pelješkog mosta moći pratiti putem videozida na odmorištu Brijesta. Policija će se pobrinuti da se promet odvija sa što manje zastoja i čekanja, a ovim putem građane se moli za razumijevanje i strpljenje u slučaju zastoja u prometu, te ih se ujedno poziva da poštuju upute policijskih službenika na terenu. I sportske vijesti danas započinjemo Pelješkim mostom, gdje je jutros održana utrka u organizaciji Dumotiona. Pobjednik je Leo Zlokić, koji je most otrčao za malo više od 20 minuta. U Dumotionu inače nemaju problema s atraktivnim lokacijama utrka, zidine, dubrovački polumaraton, no teško da će se ikada nadmašiti jutrošnja utrka. 2404 metra preko poveznice juga i sjevera Hrvatske. Tako to nekako ide, ali zaista jedna veličanstvena. Ovo je jedan trenutak svima nama u Hrvatskoj, toliko bitan, posebno nama s juga. Utrke Dumotiona su već priznate u cijelom svijetu, preko 60 i nešto država je već trčala u gradu. Ovdje imamo sad trkači 6 svjetskih država, čak iz Amerike, Australije i nešto iz Švedske, tako da smo jako, jako zadovoljni, 250 trkača. Pobjednik je Leo Zlokić, koji je most otrčao za nešto malo više od 20 minuta. U ženskoj konkurenciji najbrža je bila Lukrecija Krstičević, koja je istrčala za 22 minute i 38 sekundi. Evo, prvi si otrčao u cilj, kakav je odlica? Koliko ti je trebalo i koliko si se pripremao? 20 minuta. 20 minuta. Si se pripremao za ovo? Ništa. Trčati po ovom suncu. Odlično, stvarno. Ma nema nagrade, nagrada je ovo. Ovo je nagrada. Ako ovo trkači nisu uvidjeli da ovo je nagrada, a jesu, vjerujte mi, jer oni će biti jedini koji će danas ići s obje strane kopna pješke. Oni će biti prvi ti koji će pretrčati most i vratiti se nazad. Dva kraja Hrvatske će povezati i utrka, povezat će sport, povezat će trkači.
i ne čudi da je u samo jednom danu popunjena utrka. Ovakva prilika se nije mogla propustiti, a teško da će više ikada biti ovakve prigode. Bliži nam se i glavni turnir Divlje lige, a mjesta u njemu ostalo je za samo tri momčadi. Evo detalja. Preostala su još tri mjesta u glavnom turniru 37. izdanja Divlje lige. Nakon kvalifikacijskih susreta igranih jučer na Porporeli, nastup na glavnom turniru izborile su momčadi Lozica te Turčin Danče. Lozica je rutinski slavila protiv Uvalice, dok je Turčin u derbiju slavio protiv Uvale Lapad rezultatom 9-7. Komarda je s 11-2 slavila protiv Sovrnje Doli i tako ostala u igri za glavni turnir. U skupini A glavnog turnira gledat ćemo Kamen Mali, Porporelu, Srebreno te boljeg iz ogleda Komarde i Uvalice. U skupini B su Fan H2O, PVG Gruški Mul, a iz kvalifikacija im je stigla Lukovica, a čeka se još i bolji iz ogleda Palas Uvala Lapad. Skupina C je popunjena, čine je Elita, Oraške Crvene Stijene, Batahovina i Turčin Danče. Skupina D pripala je Kokotima, Pasjači i Lozici, a čeka se još bolji iz ogleda dviju plaža ispod nečega. Jedna ispod Katamarana, druga ispod Petke. Taj susret igra se u srijedu na Porporeli od 17.30. Od 18.20 susret za popunjanje grupe A igraju Uvalica i Komarda, a od 19.10 lapadski derbi za mjesto u skupini B, Palas protiv Uvale Lapad. Glavni turnir trebao bi započeti u subotu. A sada servisne informacije u rubrici Libertas Info. Od početka ovog tjedna, točnije od 25. srpnja, uveli su se dodatni polasci na liniji broj 4, te se u 1.45 za ponoći uveo dodatni polazak kružne linije Pile-Vojnović-Gružmo-Košica. Libertas nastavlja s praćenjem kretanja broja putnika i potreba za prijevozom, te su moguće dodatne korekcije reda vožnji, izvijestili su iz Libertasa. Više informacija možete pronaći na Libero portalu. Grad Dubrovnik danas obilježava otvaranje Pelješkog mosta i povijesno spajanje južnog kopna s ostatkom Republike Hrvatske. Za građane i posjetitelje na Stradunu je predviđen glazbeni program uz izravan prijenos događanja s Pelješkog mosta na video zidu. Od 19 sati nastup će održati Klapa Subrenum i DJ Kravarević, a svečanost u Komarni završit će izvedbom himne Slobodi, vatrometom tijekom kojeg će zvoniti i zvona svih crkava Dubrovačke biskupije. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Nakon povećanja kamata Europske središnje banke, euro je ojačao prema američkoj valuti više od 1% i stabilno se kreće oko razine od 1,02 dolara, više u poslovnim minutama. Na svjetskim je tržištima vrijednost dolara prema košarici valuta prošlog tjedna pala s najviše razine u 20 godina, pri čemu je tečaj eura porastao više od 1%, nakon što je Europska središnja banka povećala kamate agresivnije nego što se očekivalo. Dolarov indeks, koji pokazuje kretanje vrijednosti američke prema ostalih šest najvažnijih svjetskih valuta, skliznuo je prošlog tjedna 1,2% na 106,7 bodova. Pritom je dolar prema europskoj valuti pao 1,3%, pa je cijena eura dosegnula 1,02 dolara, blizu najviše razine u dva tjedna. Tečaj dolara pao je i prema japanskoj valuti za 1,7% na 136,10 jena. Ovih dana sve više sadržaja gledamo dok smo u pokretu, pa tako i Libertas televiziju možete pratiti na platformi LTV2Go, Libertas hashtag. Libertas televizija prva je u županiji pokrenula televiziju za van. Riječ je o mobilnoj aplikaciji Libertas TV koja se besplatno može preuzeti na App Store-u ili Google Play-u ili skenirati putem QR koda. Na ovoj aplikaciji moguće je uživo pratiti program Libertas televizije kako ne bi propustili svoje omiljene emisije i druge sadržaje gdje god se nalazili. Od našeg informativnog programa do zabavnih i raznolikih emisija. Kroz aplikaciju LTV2Go možete pristupiti i rasporedu programa,
kao i sadržaju kojeg ste možda propustili ili želite ponovno pogledati. Aplikaciju je dovoljno preuzeti te ju otvoriti bilo gdje gdje imate pristup internetu. Bez veće promjene po pitanju vremena u danima pred nama slijedi vremenska prognoza. Vrijeme danas sunčano, vruće i sparno. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni, navečer bura. Najviša dnevna temperatura u Dubrovniku uglavnom između 32 i 34 Celzijeva stupnja. Temperatura mora je 26. Diljem grada je u podne većinom bilo 32 Celzijeva stupnja, Župa Dubrovačka 31 kao i Cavtat, Gruda 34. Korčula 31, Trsteno 33 kao i Ploče, Mljet 27, Lastovo 29, najtopliji je bio Metković s 36 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano, na Jadranu umjerena i jaka bura, popodne na otocima umjeren sjeverozapadni vjetar, najniža temperatura između 21 i 25, a danju većinom vruće, uz najvišu temperaturu od 29 do 32 na dubrovačkom području. U četvrtak i petak pretežno sunčano i vruće, vjetar većinom slab, umjeren jugozapadni i sjeverozapadni. Umjerena opasnost od toplinskog vala na dubrovačkom području prognozirana je za sutra i prekosutra. Kroničnim bolesnicima savjetuje se pridržavanje preporuka liječnika, redovito uzimanje terapije i izbjegavanje suvišnih napora. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite s nama jer u 19 sati donosimo prijenos uživo svečanosti otvorenja Pelješkog mosta, a prije toga emisiju na dnevnoj bazi u kojoj gostuje glavni projektant mosta, slovenski inženjer građevine Marijan Pippenbacher. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.